Dobar dan svima, dobrodošli u Kilometre i još jedne. I svaki put iznova kad mislimo da su zadnji, vidi, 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 još uvijek nisu. Nadam se da ste mi dobro, da ste sigurno, da ste na distanci, nažalost, ali ne preveliko je i nadam se da ste dobro raspoloženi jer mlada dama koja nam je došla je dobro raspoložena. Jako dobro. se dobro raspoložena. <laughs> <laughs> Dobro, u, ono, ovaj konkret... nervozni smijeh, mm -hmm. e. Imamo jednu malu situaciju koju moramo da. prijaviti. Dakle, ovo je prvi put da mi u goste dolazi netko s kim sam i privatno jako dobra, jer je to prije svega moja draga prijateljica, ali van toga je ona osoba koja je zapravo radijska voditeljica, pjevačica, s... može se reći kantautorica. Može. Kantautorica, vokalkočica, šta si još? sestra, čer žena, ove. majka, kraljica da, da žena, bez majke. kraljica, bez majke bez majke iako ako gledaš krznene životinje krznene onda može životinje, da. <laughs> tako Vaj, se tva majca u ime životinja da nas dajemo podršku pravoj šapi samo da znate tako da udomite, ne kupujte od životinja do muškaraca <laughs> šalim se. mislim zapravo se ne šalim šta, to je fair da da. E, Gina Viktorija Damjanović, mlada je dama koja je sa susjednog otoka, dakle, ja sa Hvara, ona sa Brača, što ne znači da će ovaj podcast biti na temu Bračko-Hvarskih odnosa. Mi ćemo se potruditi. Potrudit ćemo se. U, u najmanju ruku ćemo se potruditi, ali već postoje pisme o Bračko-Hvarskim odnosima. Ili hvarsko braće, ne znam kako ako se Ako kreneš neće. odmah u tom smjeru, onda ovo neće biti dobro. Ali možeš, ako želiš podbadat, možeš. Uvijek stigneš. Neću još. Imaš onih pet minuta kratkih. Dobro, to, to ću na kraju ostaviti. E. Evo na. Pogušila se. Nego, nego. Žina, uh, zvala sam te zapravo prije bilo čega drugog, zato što si između ostalog uh, strastvena putnica. I ono po čemu te ja najčešće povezujem sa nekim putovanjima su koncerti ako se ne varam. Da, to je neka stvar zapravo zbog koje sam, a možda sam i zbog toga počela putovat, jer sam prvo putovala osnovna srednja škola zbog koncerata na kojima sam ja pjevala, u zboru, u klapi, svakojakim vokalnim sastavima, mm -hmm. a onda nakon toga sam nekako nastavila tu tradiciju i počela putovati na koncerte, omiljenih izvođača. A kad već putujem negdje van zemlje, neću otići samo na koncert, uvijek iskombiniram, bar da sam ono tijan dana tamo negdje. Da ne propadne. naravno. Brađani, <laughs> Tako. Kad se već išlo, potrošilo te eure, da se nije išlo samo na dan dva. Noć, Tako da, zapravo negdje, ja mislim u srednjoj školi da sam počela ići na te koncerte mm. i... Uh, uvijek pikiram prvo koncert i onda složim cijeli plan putovanja i odem mm -hmm. negdje. A jesi inače planski igrač ili više voliš spontano? Mm -hmm. ja, dosta planski, možda malo previše planski. Uh -huh. Pa mislim, ja mislim da je ljudima nekad naporna ta moja organizacija koja nekad nije ni organizacija nego više želja za organizaciju. Ali dobro. E, zapravo, postoje sad i neke aplikacije koje su mi dosta pomogle. Ti si mi jednom preporučila kad sam išla u Amsterdam. Mm -hmm. Jednu aplikaciju koju još uvijek čuvam na mobitelu, jer vjerujem u ljude koji će otići vani da će im to trebati. Ja ti volim sve popisati. Imam dva rokovnika u kojima napišem gdje bi volila ići, gdje kažu da bi bilo dobro da odem. Čak i rokovnike. E, rokovnik za slučaj da mobitel padne u zahod, ko što mi se dogodilo kad sam išla u Amsterdam. <laughs> da. Dobro. Tako da, ovaj, e, na, na, dva, na dva fronta ja. imam sve zapisano. Okay, tako je. Nije, a, loša, a. nije Ali daj mi molim te reci koliko toga na koncu realiziraš. Zapravo, meni je to isto rak rana jednim dijelom. Volim... Napinat sve to zajedno mm -hmm. i onda je upitno koliko toga se stvarno realizira. E, Jel napraviš sebi presing a ono moram, moram, moram sad tih 20 muzeja ili uspiješ uživati i reći ma dobro, fakit, dva su dobra. Pa iskreno napravim sebi presing. Napravim presing i ljudima oko sebe a onda se na kraju izrealizira ono što se trebalo izrealizirati. Neka su problemi ko, evo, kad odeš u Amsterdam, kad imaš onu I Amsterdam kard i onda vidiš koliko popusta ima i koliko besplatnih ulaza u neke muzeje dobiješ time. onda kažeš, no, pa nisam džabe ovo kupila. Tako je, idemo to sve ispucati. Tako je, ali onda skužeš kad uđeš u jedan od tih muzeja koliki su i da samo jedan cijeli dan potrošiš na jedan muzej. I onda ti ovaj, da ne možeš baš sve što si planirao. Onda zapravo ne jedeš i ne spavaš, nego samo budeš... E, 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 gastro, gastro mi je možda prva stvar nakon koncerata mm. na putovanjima. Koncerti pa gastro, pa muzeji i galeriji. A pogledajte tu liniju. Kad ja kažem da mi je gastro bitan, to je svima jasno da je to tako. Jel? Ali teško je povjerovati da ovo je gastro. Priča bitna, ali uvjerih se... Uvjeri se imali smo čak i jedno putovanje zajedničko, to je bio Berlin. Tako je. No, moram se fokusirati jer kao bila <laughs> hitarica. Nisam se bil. Ove, Berlin i definitivno sam se uvjerila, to je nevjerojatno koliko ta žena može jest i ne razumijem gdje to odlazi. U kosu. U mozak. <laughs> da, da <bar. laughs> A daj mi molim te reci na kraju od svih tih silnih muzeja i tako dalje. Je ti, ti zapravo... Napetije otić u muzej ili ti je napetije sjestan gdje kupiti kavu, promatrat ljude, zapaliti i čilat. Pa iskreno više ovo drugo. Ja volim otići u muzej jer volim vidjeti šta se tamo nešto našlo. Volim ono otkriti iz učbenika, iz likovnog mm. nešto i vidjeti to mm. uživo. Prepoznala, ne prepoznala, jer bilo je razno raznih situacija po tom pitanju. Ali mi je najdraže uh, sis negdje ili šetat i promatrat ljude. Mm. To mi je super. I opet ću se vratiti na taj Amsterdam jer mi je kod Amsterdama zapravo bilo fascinantno koliko ljudi dopuštaju da ih se promatra. O da. Ti šeteš i vidiš one visoke prozore od prizemlja je tako i niko nema koltrine ti ga zavijese nema niko i oni tamo ne znam tuširaju se jedu piju kavu svađaju se druže se i ti realno možeš ih pogledati jer u principu njihov mentalitet nije takav da guraju uh, niti da gura im nije zapravo, isto njima. tako je mm. ali ovaj, i onda kad ih gledaš uh, ja uvijek ono slažu neke scenarije, kakve živote vode ti ljudi, šta im se događa, čime se bave, ne znam, volim gledati te interijere njihove. Apsolutno, pa, sad sam me sjetila na Amsterdam kad sam bila prije ho-ho godina sa svestrom sestra i ja imamo malo drugačiju dinamiku života na putovanju, tako da ona voli to satima mm -hmm. i polako, a meni je ono petarda u guzici, a čim sam došla s aerodroma, idemo, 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 akcija, akcija, akcija. Tako da sam krenula negdje u nekakav coffee shop, naravno, e, prozujat vidjeti šta ima i u tom trenu, jel, kako sam šetala po Amsterdamu, sam prvi put se susrela uopće sa takvim stanovima, izlozima, otvorenim mm. prostorima i sve ja to znam, čitam, očekujem, ali u tom trenu, ako stoji... Kako lijepa galerija. Okrenem se, vratim. Aha, samo malo. To nije galerija. Mačka neka prolazi. Aha. ja opet povučeš Aha. Dijete puzi po podu. Aha, to uopće nije galerija. Znači, sređeno je brutalno izgleda ako galerija. Sve otvoreno na izvolite u prizemlju, da, dakle. Da. Ali beba puzi po podu, majka kuha i tako dalje. Fantastično je to koliko su zapravo otvoreni, a koliko mi imamo potrebu skrivat, zatvarat, i naravno prezentirati jel da. Jel, kako bi ljudi da. vidjeli da je to Ali unatoč, unatoč, tome mislim da ako dobro paziš ili ako si stokerski nastrojen koja, da to možeš u našim gradovima isto vidjeti. Mislim da je to počelo isto negdje u srednjoj školi na mojoj relaciji od stana u Splitu do m, glazbene škole. Uh -huh. I onda voziš se ono šeja ili osamnajstica i pada ona nizbrdica kraj Splita 3 no. i svitle, znaš, prozori. A, na večer, e, apsolutno. I onda sidiš tamo i ja gledam kroz gusono. Ide Drugima ništa nije jasno, ali nikad neću zaboraviti. Vola bi ako neko ko živi dan-danas u tom stanu gleda uh, podcast, da mi se javi. Znači, ima jedan balkon zeleno-narančesto-žuti. Znači, rapsodija. Boja, predivan. I ja sam uvijek raz, razmišljala o tome koji umjetnici tamo žive isto čime se bave, šta rade a oni su mi bili nekako dosta otvoreni i uvijek sam živjela u nekom svom balonu da ću ja jednog dana doći tamo i reći da ne znam, ono snimam emisiju u interijerima i kuc kuc ovaj. <laughs> samo, samo da mala pogled tako da mislim da uvijek možeš ovaj na dobar način hmm. zaviriti u nečiju mislim da je ovo diskutabilno Inti. da bi mogli imati hejtere eh. po ovom pitanju, vjerojatno će nam neko složiti sad možda i neku dijagnozu, što je isto ok, redi, dakle sto ljudi sto čudim moramo si dozvoliti. Ovaj, jel te ne? Ako nikome ne štetimo. Jel štetimo nekome ako št škitnemo? Mislim, nedavno sam kupila novi um, kano, kako se kaže kanoć? E, da, dalekozor. Bravo, hvala <laughs> <laughs> ovaj, vam. Kupila sam novi dalekozor, upravo u to ime. Uvijek sam u stanu imala dalekozor. Ne, sve ok, nije strašno. <laughs> ali uglavnom, ne, ne gledam susjede, ali jednostavno kad dođem negdje, u neki grad, ne bilo kakav izlet, šta god, ja volim imat taj pregled Daljine, jel te, negdje. Da. A sad, ukoliko ovaj, je negdje neki interijer zanimljiv, stvarno ne zanima me ljudski životi i zanima me interijer. Točno je to. Sorry, Točno. stvarno. Tako da znam A ono on on po interijeru zdirita, iskreiraš nekakvu svoju priču mm -hmm. koja je onako zanimljiva. Nije ništa mm. loše u tome, to nego unako, jednostavno te iskrijeva. Tako je, tako je. slobodno. boli <laughs> me briga, nema vez. Reci ti meni, jesi se ovo ovaj odmorila? Jesam. Mm mhm. Uh, jako ja ti... je radno, kod tebe je sve to skupaj je stalno radno jako. Je uh, zapravo do kraja ljeta, do kraja osmog mjeseca bilo mm -hmm. radno i onda sam uspjela povići, ali prije toga mm -hmm. sam uspjela ugrabiti jedno tri, četiri dana i otići na jedan mali lipi otočić. Ima jedan poklončić za tebe, sa tog Miki. malog lipog otočića. Miki. Evo, otokiš. Ovo ti je aj, začinska bilna sol. znam da voliš kužinava, pa da... Malo... kako volim soli. pa zadržavam svu vodu u organizmu. Divno. Timijan, ružmarin, primorski vrijesak i kadulja. Tako je. Divotice, hvala ti puno. Već sam kuhala s tim i molim te da... Je kvalja, super. Ovo je puno bolje nego kod mog kako Kod suprođete. <laughs> odlično, divota. Ajme, udruga Maslinova gora. Dečki, dobit ćete malo soli. Na Ma, malo po glavi, na <laughs> e, hvala puno. I inače, podržavajte ovako divne uh, OPG-ove i općenito domaće stvari i sve što se pakira kad god možete i kad god Inače, nevdje... divna priča zapravo o uh, toj udruzi. Da, reci. Dođe na Iž i sad, mislim, Iž je stvarno mali otok. Ne treba ti puno vremena da sve obiđeš i kad dođem na tako mala mista, onda u principu volim samo šetat, upijati. upijat i bivat. It's na e, e. I šetan ja odmah prvi dan i vidim, piše kod barbe. I neki ono ormar predivan, ali vani na ulici, znaš, i te stvarčice unutra, eterična ulja, soli, ovo, mm. ono, i ja odmah, naravno, to pikiran, vidim neka maška yes. se šeta, znaš, nam ono sve... Maška je mačka. Tako, <laughs> <Da>, sve lipo. <laughs> uh, I ovaj, i ok, bila sam s prijateljicama, one kažu, idemo mi dalje, a meni to ostane u glavi, ja ću se svakako vratit. I po povratku vraćamo se, ja gledam taj ormar i zapravo skužim da svi ti predmeti koji su unutra, mm -hmm. zapravo proizvodi, imaju svoju cijenu, ali imaš tamo kasicu, prasicu u koju ti ubaciš i oni tebe viruju na rič. Aha, nema, niko ne prodaje. Ne, nego je ormar ovako otvoren i ti možeš uzeti i zapravo ima cijena, možeš ti staviti koliko hoćeš, ali... Bravo, Ižani. Kužiš koji moment povjerenja. Umaj, zakon da bi ja drugi dan, ne da meni vrag Mira, vidim ja vrata, doj vidim prozor i opet nešto unutra i taj dan su bila zatvorena ta vrata i ja sutra dan ulazim i skužim unutra veći izložbeni prostor i jedna gospođa ja bih rekla u šestdesetima onako natuca hrvatski ali kužeš da je ona domaćin mm -hmm. tu i ništa ti nije jasno dok poslije nisam preko prijateljice jedna koja ljeto je na Iđu godinama doznala da je žena došla iz Švicarske prije ohoho godina ljetovat, valjda, na iš ili čak nešto radit, neku radionicu na iš zaljubila se u iš, kupila, napravila kuću, ostala tamo i počela raditi svoje stvari i zaljubila se u otok i što volim takve priče. Da. E, to su priče s happy endom, kad su kilometri u pitanju, <laughs> definitivno, zakon. Dakle, Iž je bio tri dana, onda pretpostavljam brač malo. E, onda je opet bio Zagreb do kraja osmog mm -hmm. mjeseca i onda je bio brać, imala sam nekakve planove proći kroz Split, jesam nakratko i otići do Šolte, ali to sam preskočila malo zbog ovih nekih briga za starije osobe mm. koje me tamo čekaju mm. tako. Ok, pametno. E, paralelno se u tvojim kilometrima života svašta nešto naslagalo, pa e, su došle iz zvijezde pjevaju. Jesu, došle zvijezde pjevaju i zapravo jedno jako... Je to hektičan period, ono, svega. stiže što? Pa znaš šta je, s obzirom da svi ti rasporedi u principu koje ti slažeš uz svoj nekakav standardni mm. posao, ajmo reći, uz sve neke druge projekte i obaveze, uvijek kad se prihvatiš takvog projekta moraš biti svjestan da u vrijeme trajanja tog projekta od dva do tri mjeseca ti Nemaš nema života. Život. Nema života i to je to. Ali onda poslije budeš sretan, ali i tijekom budeš sretan jer surađuješ s ljudima koji te vesela, koji te inspiriraju, od kojih nešto učiš kojima ti možeš prenijeti znanje i zapravo je to jako lijepo. Nice. E, nadam se da pratite svi i glasate. Marko i ona su u kombinaciji. Tako je, tako je, moće glasati tek, tek u finalu, ali ovaj, da, tako je, za finalu ovo je sve nekako je prelagođeno svim tim mm. epidemiološkim mjerama, mm. pa je zato možda malo bilo i neobično, mm -hmm. jer očekuješ uvijek kad nastupaš da mm. će biti ispred tebe bar troj da. ljudi. <laughs> A moram te pitati sad kad si spomenula epidemiološke mjere, znači trudim se ne pričati o tome u podcastu, ali nemoguće je izbjeći uh, tog bijelog slona u prostoriji. Kakvo je tvoje nekakvo stajalište po, cijeli, po pitanju cijele priče? Koliko si strpljiva, koliko si razumna, koliko si odgovorna? I što misliš o svemu i u kojem smjeru? Mislim, u kojem smjeru će ići, to ne može nitko znat. To je gatanje, ali ono, si spremna na najgore ili si klasa optimista? Pa ne znam šta bi ti rekla. Na danes sam. Na dane sam. sad baš dok si izgovarala ovo pitanje imala ono knedla mm. prošla kroz grlo zato što trudim se zaista biti odgovorna i ono minimum minimuma od dezinfekcije i nošenja maski to zaista svi možemo. I po tom pitanju sam ok. Nisam sad onako u nekom obsesivnom mudu da sve živo dezinficiram po kući i tako dalje to mi se zaista ne da jer tu mislim da bi izgubila živce. Ali ono što mislim uh, u principu da trebamo biti odgovorni, trebamo brinuti jedni za druge, ali isto tako treba se uhvatiti nekih stvari kako bi se život bolje organizirao. Tipa? Pa evo, primjerice, koncerti i bilo kakva veća događanja, jesu to sad predstave, eventi i tako dalje. Umjetnost koja inače služi kao uh, Zapravo nešto booster. što ti da, nešto što ti uljepšava, uveseljava život iz dana u dan je sad svedena na minimum, odnosno izvedbena umjetnost. Ne, to je stvarno taj dio je stravičan. Taj dio je stravičan. meni žao mi je zbog toga jer mislim umjetnici svi imaju potrebu se izražavati na na taj izvedbeni način. Isto tako ljudi imaju potrebu sudjelovati u svim tim koncertima, predstavama i događanjima i e, to da se zapravo nisu poslušale nekakve strukovne udruge koje su imale određene prijedloge mm. za održavanje i dalje tih događanja, to mi je onako malo suludo i nadam se da će u nekom trenu neko o, malo opratuši i poslušati nadam se. prijedloge koji su zaista adekvatni i pomno razrađeni. Iako imaš, ja bar imamo u nekom trenu dojam da stvarno mm, suludo je čija je to sve igra i na koji način to sve ide, jer s jedne strane nema da nema koncerta, bla bla bla. A s druge strane, prije mjesec dana, ne znam, tamo je jedan mini festival, svirke su svaku večer. Na kvatriću su plesnjaci, sto babaca s kakuće, mislim, ne, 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 ono, ne kužem. Kao ne. da. živim dva paralelna svijeta, dva paralelna života i dvije paralelne istine. Da. I kao, come on, dajte se saberite. Znači, ako ćemo ići dalje i moramo se održati, onda postoje nekakva unificirana pravila mm. za sve. ona ne može maknuti apsolutno sve evente, a paralelno održavati koncerte. Da. Pa održavati dio koncerta, a ovaj ne, pa kužiš. Pa ne može nam ekonomija i svakodnevni život ovisiti o tome kako vitar puše. Apsolutno. To je sluga. A u konačnici brojke su isto, mislim, ok, sve pet, ali... E, ne bio statistikama, ali ovih od gripe je bilo puno više, ako ćemo iskreno. I da, s jedne strane je opasno, ali s druge strane je je li stvarno toliko opasno koliko se slaži cijela priča. Mislim da to tako, da. moramo ostaviti zapravo ljudima koji su stručni. Struci, ja ću kao kerum reći. Tako je. To pitajte struku. Tako je. Tako da ću ja to Jer, isto tako Jer mislim reči. za gripu bar znamo, znaš, istraženi virus, koronavirus ovog tipa nije toliko istraženi, tako dalje. Tako da u taj dio ne bi ulazila, ali da. u ovaj dio, kad se doslovce funkcionira jedan dan ovako, drugi dan onako, a zaista su veliki, m, velike udaljenosti mm, između mm. ta dva nekakva mišljenja, odnosno provođenja određenih mjera, zaista mislim da bi se ljudi trebali malo yeah. srediti i malo detaljnije to raspisati, organizirati, jer zaista ne možemo propasti ma uglavnom... Ali mentalno, ja kad kažem propast, ne mislim toliko, naravno, bitne su i financije, jer nam financije opet omogućavaju nekakvu egzistenciju, ali mentalno ćemo propast, izgubit ćemo taj neki unutarnji svijet, narušit će se to sa velikom neverom i smo Ako dijete ovdje. krene u školu, a krenulo je u devetom mjesecu, dijete u školu i mora doći doma i pitati mogu li ja zagrlit svog prijatelja ili prijateljicu, fuck that shit, da, ono da to je stvarno sranje i to je nešto što ćemo zapravo osjećati. Tek PTSP će dolaziti, nedavno mi je rekla jedna doktorica, PTSP će trajati i trajat će debelo i na to se najbolje zapravo pripremiti i potražiti stručnu pomoć možda na vrijeme. Da. Ne zafrkavam se pri tom, jer kao što neko treba održavati ovu frizuru, kao što neko treba održavati zube, tako neko treba održavati i ovo unutra, što tako nam je naj, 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 najvažnije. Ali između ostalog je to razlog zašto i uh, držimo na životu kilometre, jer je želja zapravo da nekakav feel good sadržaj ide dalje. Ok, malo smo sad ubili s ovom temom, malo morali smo, ali kad smo kod feel gooda, uh, kako kompenziraš to što fale putovanja trenutno? Jel uspiješ otići na nekakve ono weekend escape -ove? Jel je to u plan pa evo, nalito sam se potrudila zapravo napraviti to, taj iž, brać i to mi je već bilo nekako ono put u paralelnu dimenziju. Mm -hmm. Čim se ja iz grada maknem uz more, ja sam odmah u nekom A drugom svemu. A zimi svemer. bez mora? A zimi, u principu, odmah kad sam se vratila u Zagreb sam išla ono po šumi. I sad planiram uhvatiti neko lijepo vrijeme, lijepe vikende za malu planinaricu. Ne pa i žumberak i sljeme, ja. svašta nešto gađam, nešto gdje nisam bila da, da, da. i gdje bi voljela otići. Jer imam osjećaj, je... nakon što odradim rutu po nekakvoj šumi, planini, nečemu kad izađem, ko da dišem Aha. opet. Pa zapravo si, ja osobno sam deset tisuća kila lakša. I, i, I onaj prvi dio lockdowna me zbršava Maksimir. Mm -hmm. Ja bih svaki dan bila barem dva do tri sata u šumi. Sama bez nigdje ikog i bilo mi je savršeno divno. No. Prvi put sam zapravo u životu uspjevala provoditi toliko vremena sama sa sobom što mi je bilo hu stara Kate prije par godina bi vjerojatno rekla, molim me spukla ono, još počinji sama izlaziti na kave i to je to. Why not? Zašto ne? Zapravo kad čovjek Kazali si sam sa kino. sebom e kad se čovjek sam sa sebom nekako složi, onda mislim da je to sve legit. A reci mi, molim te, spomenula si kuhanje u nekom trenu, ili možda nisi, ali ja sanjem u sam spiza, se uvijek spominje. Kad putuješ, koja ti je spiza onako najdraža? Ili imaš neku svoju kuhinju koju baš voliš? Volim vjetnamsku. Mm. Vjetnamsku volim, ali za nefalit naravno nisam je probala u Vijetnamu, pa sad ne mogu reći nego u Berlinu. Mm. S obzirom da si ti bila i u Vijetnamu i u Berlinu, mm, je, je li vjetnamsku. to to? A je zapravo, ono dosta, dosta, dobro to. Većinom zapravo, gdje god dođem i u i u Berlinu je bila ista situacija, gdje god po Evropi dođem, vjetnamci najčešće dođu mm -hmm. je, je, kuhu, pa ne može ne biti loše. Da, okay. Naš, tako da, ono, nije to kao kad kod nas rade bureke naši ljudi, a zapravo bosanci mm -hmm. naprave pravu pitu, tako da, mm -hmm. e, ipak bi bilo dobro da je nešto autohtono, da. da koliko toliko tako da definitivno je ali šta voliš od vjetnamske? ajme znači te juhe rameni to to mi je vrh mm. jer mi je užasno zasitno a kao grije mi želudac i toplo mi je lipo mi je i nije mi prezačinjeno u principu ima onih par jela koji su malo ljutkasta i to ja ne volim ljuto niti baš s ljuto ovaj ali čak imam i neku notu zajedničku sa našom spizom ali u vidu mm. e, tog, te lagane mediteranske spize. Znači da mi ne padne teško na želudac, nego da sam se lipo najela i da mi je bilo fino, a da sam ok. I svaki put zapravo kad idem negdje, uvijek jedan to, probam ja sve što je i tradicionalno, što triba, ne triba i mm. tako dalje, ali volim sa tim vijetnamskim početi za putovanje i žao mi je što zapravo nisam ubrala da, u Hrvatskoj ima vijetnamske ne, kužine. Ne, e, daj, daj, kad će netko u Zagrebu? Imam u Zagrebu vijetnamske, nema, koliko ja znam još. Službeno od. ne. E bi neko mogao ovako, nemam nikakvih problema, vi mladi poduzetnici, a, molim vas ako može nešto vijetnamsko, hitno otvoriti. Evo, neko. mi ćemo dolaziti svaki tjedan. <laughs> Tako je. Sušijana je već dosta, pa ako ono nešto novo. Ova, jel si probala kuhat doma takve stvari ikad? Jesam ja ramen. Jel? Uh -huh. I? Super. Jer bija za bacit u Ne, odličan je bio. Zapravo se full jednostavno radi i kratko traje, ali ovaj, oduševila sam se koliko je bilo dobro. Daju tri Dobro, crta. ali mi fali... Daj mi recim. Fali mi tih nekih... naš ja bih ti volila stavljati one limunske trave. Pa onda nemam limunsku travu, pa može nešto. Možeš je nabaviti, ja mislim. Znam da se može. Mm. A ono kad se ideš snać na brzinu, mm. evo sad ću ja probati izimprovizirati neki ramen. Ja ti ne znam recepte, inače na pamet, ništa. Ja stvari koje radim godinama, u principu ništa ne radi na pamet. Ja volim sve imati na papiru. Mm -hmm. Ali ovaj... To uh, to ključ u ramenu iz ovih malih da. ovaj, knjižica koje ona nosi na put. Tako je. <laughs> Ali ključ u dobrom ramenu, bar kod mene u ovoj varijanti, je bio džumbir. Aha. I ono džumbir, brutalni džumbir sa malo soja sosa, to sve. I to dobije, dobije onaj, onaj okus kao zdravog. Mm. Zdravog, finog, orijentalnog. S time dobiješ to. Jer kao mislim, ko će u nas da ti staviš u varivo džumbir u kojem svijetu? Zaminiš, braćani, pa šta, zaminiš malo limunsku travu, sad da, po kila džumbira da. više i to je skroz, okay. e, ja, to je super. Mi čak mi je, mislim da mi je džumbir bio taj okus koji sam tražila kad sam prvi put to radila, a ne limunska mm. trava. Jer kad bi vani to probala, uvijek sam mislila aha, neki limun je 100%, nije, nije. Džumbir je koji ne bude više onako gorak, mm -hmm. nego malo, malo mekša Sada i onda dobije. Se kuhanjem ono da, ode, vjerujem. U tom slučaju. A da ti meni reci s obzirom da si putovala, onako, dosta. Koja ti je zemlja nekako najomiljenija? Ono, Ili ima koja da ti je baš ušla pod kožu? Pa, ja ti mogu više ovako spomenuti. Gradove. Ili gradove? Gradove, jer postoje neke zemlje, znaš, koje nisam ni obišla cijela, nego sam išla u neki određeni grad, a često su ti gradovi izolirana priča. Mm. E, meni je Berlin... Berlin. Vječna, vječna ljubav. Je. Yeah. Evo, išla sam dva puta, drugi put sam bila s tobom i ići još koliko god mogu jer kažu ljudi, ne bi znala, ali kažu ljudi da je to kao europski New York i tako dalje, velika jabuka, nešto nešto je živo tamo. Nešto je konstantno živo tamo, multikulti. mislim da je čak više taj multikulti Da. Mislim živo je u svakom velikom gradu, je da. živo ali taj multikulti dio i ta njihova otvorenost i to šarenilo i ta neopterećenost svega i svačega, mm. ono, ko veliki pazar, doslovce. A kad smo ko pazara, imaju i svaki tjedan pazare. Tako je. I, i, i ono što mi je super zapravo kod, kod tog grada što ogroman je ogroman, da se mi razumio, ogroman. Ja sam išla u dva navrata po tjedan dana, Imala sam stvarno jako lipo isplaniranu rutu, neke stvari sam opet posjetila, sam u drugo doba dana i to je isto ono super stvar. Tipa? Uh, pa zapravo Koji su smo ti ono top pet u Berlinu, kad smo već na Berlinu? Parkovi generalno. Uh -huh. Znači mi smo prvi put kad sam išla imali šemu da uh, bi svaku večer nakon cijelog dana... parkovi nasadi ako je možete zapravo <laughs> <laughs> ako <sve ode> <laughs> e, ali ali stvarno se divni jer imaš osjećaj kao da nisi u gradu, ali A, si opet u gradu je. jer su često na nekakvim malim br brdašcima, mm. uzvisinama i onda ti vidiš grad sa tog nekog malog brda, ali opet tu ležiš na travi i super ti je. Diskonektano si konektan. Da, da. Lijepo je zato što zaista na svakom kantunu imaš nekakav park koji možeš posjetiti. Mi smo svaku večer išli odnosno predvečer bi išli grad, zalazak, sunca ili uz rijeku ili u parku, malo cugica, druženje, muzika i kao to je onaj moment e, povezivanje sa gradom da ti je ko doma bez obzira što si dva dana tamo. Da. E, sigurno imaš osim tih Brežuljaka, parkova Nasada i ostalog <laughs> mjesta koja jako voliš, koja baš ono, voliš otići posjetiti. Nešto mene ti je oduševio, tehnički muzej. Mm -hmm. I eh, Spectrum Science Center, mislim da se tako zove li, Science Spectrum Center, Ta, to je dio unutar tehničkog muzeja, zapravo odvojena zgrada, koja je u principu više za djecu. <laughs> Djete u tebi se veseli <laughs> da, zapravo. ali je, to mi je bilo fenomenalno. I na cijelom popisu muzeja koji je postojao tad kad sam išla... E, mi je bilo presmiješno da me najviše oduševio tehnički muzej, kao šta ću ja u tom tehničkom muzeju, ali ne. E, Isus, imam super priču, sad sam se sjetila, kako sam to zaboravila. Naime, šetali smo ti po parkovima, mm -hmm. <laughs> u, m, tamo obilazili one ekipe Beethovena, Mozarta i te e, drage mi ekipe. I našli smo rokovnik, odnosno našli smo prvo rukavicu na putu, i nakon toga šetamo još dva metra, nađemo drugu rukavicu. Ok, dobro, sad imamo dvije rukavice, cool, možemo spojiti, ali kome ćemo mi to vratiti? Šta, teški šta paro? I? Da. I nakon toga prođe jedno 50 metara i nađemo rokovnik. Dobar. Ručno pisan, ali onaj old school, znaš, onaj crveni, koji nisam siguran je imenik ili je rokovnik ili Zakon. šta je ono ko od... unutra? neki. Unutra neka sličica, vamo tamo raspored, ono, privatne neke stvari, obaveze i to. I Piše i broj telefona. I mi odlučimo zvat uh, gospođu. gospođa se javi. Zahvaljuje se tri dana što smo mi to našli. I pozove nas da dođemo u tehnički muzej gdje ona radi kao kustosica. <laughs> A tehnički muzej nama nije ni bio na listi da idemo provjeriti. I žena nas dočeka na ulazu i oduševljena grli nas ljubio još ono u vrijeme dok se to moglo ba, baš je bila jako sretna i zahvalna i kaže ja ću vas sad lijepo na privatnu turu po muzeju odvest ona je s nama džipala po cijelom muzeju isto tako nas je pustila na krov muzeja koji je zatvoren za posjetitelje jer je, pruža se spektakularan pogled sa Krova Nisi muzeja. Nisi dogovorila koncert odmah gore. To ćemo pomalo kao je drugi <laughs> rokovnik naći. <laughs> I onda smo ti se popali gore na taj krov i onda je ona nama isto tamo pričala dosta u povijesti i Berlina, Njemačka i tako dalje i zapravo sa tog krova vidiš cijeli grad, pola tih kvartova pa je ona pričala di je šta bilo i tako dalje. Mi smo ti cijeli dan planirali smo otići, ne znam, na tri sata u taj muzej. Mi smo cijeli dan bili u tom muzeju. Znači tehnički rules. Da, da. Aleo, Ali evo, možda je bilo pametno da se i tehnički. Spektrum da. i tehnički, čim se dočepam u Berlina, recimo. Ovaj, kakvi su ti planovi uopće? Čim bude nešto negdje otvoreno? I sad se može na neki način? Jel bi kidnula negdje? A može se, ali evo, ja sam ti imala ove godine dva koncerta koja sam trebala ići posjetiti. U trećem, četvrtom mjesecu Koga? Jamie Callum. U sedmom mjesecu Pearl Jam i jedno i drugo u Beću. Uh, spletom okolnosti se ispostavila da je Beć nisam mogla si uzeti toliko vremena da se maknem dalje. A u Beću sam bila već u par navrata, ali ono, bila sam u vrijeme adventa, znaš, mm. ajmo sad malo vidjet proljeće, mm. ljeto, da vidimo što se događa. I sad, uh, Pearl Jam je prebacio za 2021. Što sad, evo, zaista ne Dobro, znam. Dobro, to je za čas. Da. I Jamie Callum je isto prebacio za 2021. Ali sad, prvi Karpi mjesec. si kupila? Imam karte ja od prvog dana i sad smo nešto čak pokušali vratiti za taj Pearl Jam. Zaboravite, na no, to mm. je katastrofa, slična šema kao s ovim avionskim da. kartama i svime time. Ma, Jamie Callum mi još stoji i sad uopće evo, ne znam. Jer u principu ne bih htjela potrošiti mm. te karte, htjela bih otići na te koncerte, Naravno. a hoće li se oni održati u kakvim uvjetima, pa mislim, Pearl sp... bez da se stišćeš. Nema <laughs> smisla. Ono? Da, da. Kakav bi Pearl Jam bio na metar dalje. Da, stane. da. Ali to sa povratom općenito nezgodno bilo kome. Baš sam neki dan s par agencija pričala. Mm kako da oni vrate ljudi, svatko očekuje povrat novca, kako da oni vrate novac kad su oni morali taj novac nekome već proslijediti, hoteljeri neće vratiti novac, prijevoznici neće vratiti. Sve jasno. Neće, Svak nekome nešto dalje daje, svi smo apsolutno povezani. Ja u principu nisam htjela, znaš, ono zbog ove muzičke solidarnosti, uopće mm. nisam htjela vraćat karte, rekla sam, boli me briga što je to Pearl Jam imaju para blata, nego oni su muzičari, ja evo želim čuvat to za taj dan, onda smo skužili bar za taj koncert da nam je malo to previše nategnuto, jer ekipa s kojom sam nisu trebala ići, znaš, dosta se se sad uh, i pazi na svoje zdravlje i sad svi pazimo i na svoje novce kojih više nemamo onoliko koliko smo planirali ih imati. I pitanje je što, koliko će nam vrijediti taj sad Tako je, uopće? tako da to je sad sve malo Ajde. zapetljano, ali vidit ćemo, vidit ćemo. Day by day, živimo da. day by day. Ja bi se nekako fokusirala nijelim, na putovanje unutar Hrvatske. O, to nam je i na trenutno godine. jedina i opcija, čini mi se. Jel imaš nekakve favorite i planove po tom pitanju? Pa Slavonija mi je jako privlačna. Uh -huh. uh, ja sam Neki dosta... Neki specifični dio ili? Uh, pa Baranja okay. i Slavonija. Uh, bila sam u vinogradima u Slavoniji i to me oduševilo. Predivno mi je. Htjela bi ić malo u kopački rit. Kopačke diva. Da, uh, tamo nisam bila, a volila bi učiniti džir. Zapravo volila bi, znaš, stacionirati se na jednom mjestu i onda učiniti džir tu mm. okolo, vidjeti šta kuda ima. Možda ću ići na neke vikende ovako u Istru, bale su mi. Bale su divne. A sad kad sam čarala na ja svih šaljem u gunju uporno. Idite u gunju. <laughs> Idite u gunju divna. Je. Divni su ljudi, divna je priroda, sve je divno. A još uspijete i do Brčkog. Ako želite baš neku granicu prijeći, eto prilike da pređete <laughs> Može, možda. onda i gunja, gunja ide na listu. Brčko. Eto, obavezno. Ali Istra koja Istra, Istra je zapravo ono, divotica. Gdje? Treba isto vremena za prečeprka cijelo. Pogotovo ako visi šikindima samo o njoj. Pa, pa to je malo sad problem oko te organizacije. Čekaj. Što... <coughs> vode. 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 Nima vode. E, eh, tako. Zguraj. Neka. Istra? A, istra mi je... Istru sam zapravo nekako uvijek zaobilazila, jer kao šta će meni Istra kad ja imam Dalmaciju, dok nisam spletom okolnosti zbog koncerata krenula po Istri i skušla da je predivna. Ja još uvijek ne priznajem baš Istarsko more, mm. to nije uh, my cup of tea, ali ovaj, unutrašnjost Istre je znači, čarobna. obala ti kao, nije nešto ili? Pa da. O, ovo što sam ja obišla od obale, meni to nije pojam... Koji dio si obilazila? Pa, zapravo u ovim većim gradovima sam više manje bila, kad sam Ovo, malo rovin, koncerte, po. da, Labin je Lumak bio mm. Poreć, i tako dalje. Uključite se u komentarima ako ste istrijani, gdje se tamo <laughs> Može čovjek lijepo kupati. kupati, ali da je osama, znaš. Ono, ja imam te neke svoje... Šta to znači? Znači uvjeti su. Ma ja imam toliko da. uvjeta da ja ne znam to može ispuniti ono. Zato ja imam mista na kojima ja mogu ispuniti te uvjeti i tamo se idem kupati. A po istri <laughs> mogu ono... Da nema ježinaca. Ne, da. ne, ježinci okej. Okay. Okej, okay, da se može sa sike skočiti. Tako je. Tako je da nema nikoga na plaži, osim eventualno životinja, Absolutno. pasi i to, hobotnice, meduze, to, to je u redu. Tu u redu. Ovo lito sam se sprijateljila s jednom predivnom meduzom, inače mediteranska meduza, molim vas, googlajte. A znači, je te ne? Ne, ona ti nema ove e, žarne papke. <laughs> E, prekrasne izgleda kao cvijeće neko e, zapravo je za ovu jaje na oko jer sa gornje strane izgleda kao jaje na oko s donje strane meni izgleda kao cvijeće ja sam vidjela oboje i zaključila da izgleda kao najljepše cvijeće koje sam nikad vidjela zalutala je uz obalu ljeti se to dogodi zaluta je uz obalu inače je u dubokom i ovaj žao mi je što nismo se malo onako više družile plivale zajedno mm. i to ali da osam <laughs> životinje e, bez ljudi Čisto more, sike, sunce. I to je to ja mislim. Kako ti uopće, kako jedna takva dušica koja toliko cijeni mirtišinu, zelenilu i sve to, e, uspije balansirati taj hektičan e, poslovni život? Pa mislim da e, ja imam ta dva fronta. Ono Tamo se izurlam, svugdje sam, evo me, i onda, onda me pusti stat poslije toga. Mm. Iako to bude nekad nekad naporno. Zapravo, najviše energije ponekad i potrošim u to da odgovaram nekakvim standardima u tom svijetu, mm. da ne pošaljem nekoga k vragu kad mi se ne La, sluša. ali k vragu. Da, i o, a ne, a kao da zadržim tu jednu dozu mm. pristojnosti, ali možda nekad i najviše da... Treba naučiti ufinu posla k vragu. mi to nikad Je. neću savladati. E, da, da. Okay, Možemo, ako ali, ima neko, neko, drži neku radionicu, ovaj, kako, kako fino, fino poslati nekoga. Pragu. E. Kako svakoga staviti na svoje mjesto, da. Uh, na jedan fin i onako suptilan način. Tako, javite. Tako je, da, to će nam, nam pomoći. Ali zapravo ono što me najviše iscrpi je um, niko te ne pita u principu kako K si ti taj dan i jesi ti spreman za napraviti to nešto što trebaš. Evo, primjer jednog koncerta. Ja sebe ne želim pitati kako sam ja taj dan i ja se meni da. Zato što računam svaka osoba koja dođe na koncert mm. želi uživati u glazbi. Došla je tu zbog toga što ti uživaš u toj glazbi, što želi podijeliti tu glazbu s tobom, a ne da je sad ona gleda mm. i, je li tebe neko taj dan iznervira ili ne. I onda... U pokušaju da omogućiš osobi koja je došla tamo na koncert upravo to iskustvo mm. se dosta isrpiš. Ne kažem da to nije iskreno da pače, to uvijek ide iz iskrene namjere i ono što se dogodi je taj, ta povezanost energija i ja nekad znam i doći ono, totalno down i loše volje i popnem se na pozornicu i već mi je bolje i čim pikiram bar jednu osobu u publici koja je tu onako sretna što Booster. je došla ja sam gore, ja sam u sedmom nebu, ali onda nakon toga kad prođe cijeli taj proces Zapravo, skužiš koliko te iscrpilo? To, to mora biti iscrpljujuće, općenito svi uh, poslovi koji su tog tipa, koji traže nekakav aktivan angažman, da to mm -hmm. tako kažem, i koji zapravo tako i na radiju. Ako si booster i dižeš drugima dan, ti moraš biti napucan 200 na sat i zapravo da. A ljudi čuju kad je fake. Strava, da. Kroz tih 13 mojih godina tamo, nevjerojatno je koliko puta imaš energiju ja sam znala, imala sam jednu situaciju sa mamom, ne, baš sam se rasplakala brutalno, i s mamom sam na telefonu i plaćem doslovce i govorim... 15 sekunda do etera, stavim je sa strane, dižem šinu, ulazim u eter i ono... Da, da vječno. je najgore, ja stvarno to iskreno i mislim, jer sam ušla u eter i paša mi to. I treba, ni tu mi uzujte ljude. Ali s druge strane, kao mama stoji, sine si okej, jer zašto to tako? Jer to tako nažalost bude, ali to plati nekad svoj danak. Mislim da. da to negdje u životu kasnije jednostavno ti bude ono, fuh, tu mači moraš isprazniti. Da, ali mislim da, nešto, da si trebamo dozvoliti biti ranjivi, mm. pogotovo u nekakvom vidu umjetnosti, pomoću koje komuniciramo s drugima, je. ali i u vidu je. bilo kakve komunikacije s drugima. Znaš, to je i nekakav i ugostiteljski posao na kraju dana Ma bila je uslužna djelatnost kontakt s ljudima A -a. trebamo si dozvoliti biti da. ranjivi jer onda da. zapravo možemo reći da smo ljudi znaš da se nismo sad u nekakvu robotsku da. Da. šemu uvalili i sad evo obavljamo što bi trebalo po špranci. zato je sjajno pisanje to me zanima da li si počela i pišeš li ikad išta bilo da si na putovanju bilo da si doma da li prenosiš osim u stihove, da li, pa, li vam zapisuješ stvari? Moja, moje prvo pisanje je bio putopis. Ma hajde. <fix> Mesim, putopis. Zašto ovo tako sad znamo? Pa zato što je to bio putopis u mom prvom razredu osnovne škole. Ano. Moj put po Slavoniji, kad me mama pustila da idem sama kod rođaka u Slavoniju. Bili su divni, vozili su me na biciklu po svim onim nizinama, njivama, šumama, predivno je bilo. Ja sam ti imala svoju teku, kako znaš, ono tijan dana me nema u školi, moram se s nečim vratiti. Nije mene niko zadao zadatak da ja napišem taj putopis, nego no, sam ja... Na... Tako je, i onda ono, skineš te s bicikle, obaveš sve i onda staneš ispod stabla i pišeš. I zapravo sad kad skužim je... Moje prvo pisanje bio putopis <laughs> u Slavoniji, ja jedna mala dalmatinka iz vroga osnovne. Divno. Jel to čuvaš negdje? E, ja moram pitati je li ima to negdje doma. Ne znam. Moraš to naći. Ali ono što imam, što je iduće bilo, u četvrtom osnovne sam počela pisati poeziju. šalje na u kilometri ako bude. Ako Ušto. pronađeš. Dobro, ajde, mogla bi to neku, neku pismu ovaj, uh -huh. poetičnu. Samo ćete mi reći da ćeš ovu književnu ili ćeš na čakavici jer pisala sam jedno i drugo. Uvijek čakavici. Ja e. To i zapravo je počela ta poezija, onda su počeli e, neki veći tekstovi, ono, crtice nekakve, onda se određeni tekstovi prilagođavaju za glazbu i tako dalje, tako da pišem, da, Bravo. kad uhvatim inspiraciju kad ona uhvati mene. Bravo, moraš, moraš, dobro, to je sjajna stvar. A osim što pišeš, kad putuješ, to jest, kad ne putuješ, to je možda bolja forma pitanja, a to su ova vremena u kojima nažalost, ne možemo previše mrdat. E, si kad se bi dozvolila da klikneš odeš na YouTube i tražiš neki sadržaj općenito o putovanjima, nekakve ono putopisne priče i tako to? Pa ja ti u principu na, na slučajne načine, mogu li ta, tako reći? Može. Uopće. <laughs> e, zapravo slučajno dolazim do nekih stvari koje me interesiraju. Mene najviše interesira područje psihologije, onda u principu ako klikam nešto ciljano na youtube klikam na te neke filozofe, evo ti de Bouton mi je fantastičan, inače ima odličan kanal School of Life, pa ovaj svakako čekirat. Followajte, bih se osim na kilometre zato što tako tu doznate za to tako, i tako je. I onda će se alani i na kilometre kuziš. Tako ako je <laughs> A, <često posto> <laughs> e, ali u principu najčešće teme koje namjerno kliknem su te psihologija i tako dalje ima par nekih stranica koje imam još od davnih vremena na Facebookima, uh, koje su vezane za umjetnost i onda često tu se dogodi nekakav link, je li to članak, jel to YouTube kanal gdje je riječ o putovanjima. Bilo to životna, bilo to zaista nekakva i putovanja od reći, točke A do točke B mm -hmm. na zemlji. karti. je karte, tako je. Da? Fuzija. Da. Znači njegov kanal preporučaš, imaš još koji Onako, e... u glavi da si znala naletiti da ti paš. Pa, znaš što ja ti sad, osim to kanala, što još pratim? Pratim ti više manje muzičari, pratim persone. Esther Perel ja pratim dosta. Mm -hmm. Ona je uh, terapeutkinja, konkretno sex therapist. Oh, no. <laughs> da, i sjajna je žena. I onda zapravo na njenom kanalu, osim njenih videa, ima i masu njenih uh, govora i predavanja sa razno raznih radionica sjajna. i svega. Da. Da. Ja sam zapela na tedx <laughs> Ali absolutno, zapravo tedx Apsolutno. Se... Pa ja sam uz pomoć TEDx-a TEDx otkrila vratim. masu tih da. zapravo ljudi koji da. su mi sad interesantni i koje pratim kao pojedinice. Upravo to. Ime. Preko TEDx-a dođem do nečeg uh -huh. trećeg, samo što je moja memorija s godinama dosta oslabila. Tako da jednostavno zaboravim. Zapišem si neke stvari, ali da ću pamtit, pamtit. Pff, no way. Jose, uh, kad putuješ sa ekipom, obzirom da si ipak godinama u glazbi, tu su nekakve turneje uh -huh. sigurno je velika razlika toga kad se putuje kad se ciljano putuje... poslom uh -huh. na turneji i ovako koliko se uspije tu guštat uopće pa uspiješ ti guštat ali zapravo ne vidiš ništa bar je moje iskustvo tako. svaka čast ljudima koji uspiju spojiti nekakav svoj poslovni angažman sa ovaj sightseeingom i uživancijom meni to ne uspijeva baš i u principu, kad bi sad krenula popisivati samo mjesta, na primjer, u Hrvatskoj u kojima sam bila, pa to čudo, pa stvarno sam je prošla uzduž poprijeko, mm. a od toga ono da sad evo, deset lokacija mogu izvojiti da sam sad uspjela prođirati i da ti mogu nešto reći o tom mm. mjestu ili lokalitetu, tako dalje. A, čak prije, dok sam znala putovat kroz školu, tako je, putem ja kroz vrijeme stalno. <laughs> Ali dok sam znala putovat kroz glazbenu školu, tad smo dosta putovali i vani, pa onda, znaš, ne možeš sad otići u Švicarsku na jedan dan, pa onda i nešto vidiš. Jer smo bili mlađi, pa treba zadržati koncentraciju, pa te odvedu bar u neki ono džir po gradu. To da, nešto <laughs> ti se. da nešto ostane u glavi. Da, da, da. Divotica. Reci mi da se seliš, ovo mi je sad postalo favorite pitanje, ali stvarno e? mi je sjajno, da se seliš iz Hrvatske gdje bi odselila, u koju državu ili grad? Ne insinuiram. Da se selim, da, to je ključno. Ključno, jer u principu ne bi se volila seliti. Prije sam jako htjela otići živjeti vani, sad mm -hmm. uopće nisam u toj fazi. Ali evo, od gradova u kojima sam bila... Ja sam ti za sve u kojima sam bila izjavila ja ću se ovdje preseliti. To je to, tu je To se meni događa s Barcelonom. Tu vibriram, to je, e, to, je, to, je znači, to je uvijek nešto. Ovdje mi srce kuca jače nego na hvaru. To. Ja ne je Bar, zapravo. Barcelona. E, ali zapravo teško. Je, teško ali evo potič. sad kad vrtim m, Berlin i Amsterdam. Mm. To mi je e, i nekako imam osjećaj. Možda više Amsterdam, ajmo ovako jer imam osjećaj da bi se tamo glazbeno mogla bolje ostvariti jer ode... Iskri, više bi plaćala star na light. <laughs> da, ali znaš što mogla bi pisati na engleskom, a ode možeš pisati i na engleskom i u Berlinu, ali možda bi bilo bolje da pišeš na njemačkom, a ja se sa njemačkim nikako ne mogu poistovjetiti da krenem e, pisati ono poeziju ili glazbu. To bi bilo onako dosta tvrdo da bi, bi bila emocija u tom? Ich liebe Ja. ja Teško mi je to zamišljivo. Jel' imaš neko čudno iskustvo s puta? Sa nekog putovanja da ti se dogodilo nešto što je onako... What the fuck? Osim ovoga gdje ste ženi našli rokovnik koji je dovoljno vodu, fuck, zapravo. A super mi je to. to. mi je super bila priča. I ne pamtim da je bilo neko baš onako bizarno. Mm. Sad možda sam potisnula, znaš, možda je bila neka teška drama, pa sam potisnula, pa treba to prokopat. A mobitel u školnici. A to ti je bilo prije puta, to je a, bilo u Zagrebu. To je bilo ovaj, ja ujutro ne funkcioniram i sam se digla za let, ne znam, ono, četiri i po legla u tri i ovaj, su ove naše satnice. da i onda da ne bi probudila cimericu sa svjetlom i šuškanjem ja sam u mraku ušla u kupaonu i perem ja zube i stavim mobitel na, na ovaj lavandin jel kako se reče lavandin no. Umivaonik. Umivoni Klan. tako je. Na umivaonik. <laughs> Mi ćemo mala škola hrvatskog jezika. Ma znaš šta, ja bih da zapravo ljudi dole pogađaju šta, šta je pjesnik htio reći. Odnosno, e, pa znači, to... šta je bračan ti ja Može i tako. E. Može i tako, samo... Ajde, probat ćemo i to. A, ali evo, lavandinu, I uglavno, bronik. Uglavno. I ja A, sam dobra, ti samo u Krub, neko... neko... kao ćeš to staviti Ne, ja imam kockasti oh. lavandini. I onda se on savršeno ovako sidne. A nije baš savršeno sija kad se sve u nekom trenu okrenula, šusnula i ovaj... Direkt u školjku je u Čestitam. ure, da, dvi ure prije leta ovaj, za Amsterdam. Fuck. A, ali I? se dogodila super stvar onda. Znači, naravno, stavila ga ja u rižu dok ja pakiram sve ništa, to nije pomoglo. Stavim ga ja u rižu i nosim ja sa sobom u avion, ovako, kad se riže unutra mobilne. <laughs> pa nek se do, do nizozemske to riješi. Ja dođem, naravno, i sminu, ja kranic. je u palik, ali voda je u kameri. I znači, mislim, evo, ovako su, ovako su fotke izgledaju, ne znam, možemo ne to ovaj, na kameri. Evo ovako, malo boli e. Da, otprilike. Tako nekako su uh, fotografije izgledale, ali onda mi se dogodila super stvar. A to je da, ok, šta ćemo sad, dobro nađem ja neki servis, po stoti put me iznenadi koliko je ekipa tamo divna, krasna itd. i tako dalje. Ostavim ja taj mobitel i kažem, boli me briga. I prvi dan je koncert Meta Korbija. Ja sam bez mobitela. To je bio najbolji koncert u mom životu. Koncert bez mobitela, artista kojeg obožavam. Ja sam bila u sedmom nebu. Ja ne mogu to prepričati, ne mogu te ni pokazat kako je bilo. Moraš ići tamo. Ja <laughs> to te je bela. to. E. To je to. Back to the basic. Da, I da. like it a lot. Da. Odlično. E, Lipa moja, hvala ti puno što si došla. Reci mi kakvi su planovi sad? Planovi su, evo ne znam... One, osim ovih putnih, ovih kilometri da. života, karijere, glazbene... S jedne strane su planovi, nije da nema planova, ali su planovi da nema presinga. Mm -hmm. To mi je nekako prvo i osnovno. I drugo, da opet živim sa svješću, ali sa onako minimalnom, ne da me bedira, nego da sam ok zbog toga. Mm -hmm. Da me kasnije ne iznervira. Da živim sa svješću u minimalnom da svi planovi mogu otići kragu oh, da. E? I da onda, ali da sve planiram jer je to dio mene ja to volim. I tako da mislim da me čekaju neke nove lijepe priče. Evo, aktualna je jesu zvijezde pjevaju i zaista uživam u njima i mislim da evo, da ljudi dobro reagiraju na sve to. Mhm. I mislim da me čekaju neke nove glazbene vode, kantautorske vode u kojima ću možda skupiti snage i ovaj, prikazat vam to što sam pisala u svim tim svojim putovanjima i putošestvijama. Da. Da. Zakon, dakle nešto. Neke lijepe nove stvari ćemo slušati. Tako. To je uvijek gušt zapravo. I mislim da je i, i to je smjer kojim bi zapravo svak, svaki umjetnik treba ići. Jer ako ne ideš za srcem i za onim što najbolje radiš i što čutiš unutar sebe, onda džabe si kreči Pa znaš šta stalno se događaju ti ups and downs -ovi životni kod svih nas uh, kod umjetnika je to možda nekad malo intenzivnije jer... Vi to bolje detektirate. Da, I da. vi to bolje prenesete. Bolje možda. detektiramo, bolje prenesemo, ali gore prošivimo. <laughs> e, to je isto isto. <laughs> e, ali tjerni. sad baš nekako osjećam da sam na tom mm. dobrom valu što ne znači nužno da nisam da. u lošim raspoloženjima ne, ne, ne. i da ne osjećam sve patnje ovog svijeta nego jednostavno da ih uh, prigrlim mi da mi je dobro s njima. Mm. Ja. Eto ga, jedan potpuno drugačiji kilometarski podcast je ovo kilometarski. <laughs> ne, pa nije tako strašno, mislim da tako dugi. Ali uh, ti puno, puno hvala što e, si hvala došla. Te. Hvala što smo neplanski mečali boje danas. Nadam se da vam ovo ne smeta. Što je dan za Bordeaux. Tako da, pa mislim ova boja vina je najljepša, šta da kažem. Pa dobro, sad kad smo kod toga, mogli bi mi malo <laughs> <mala jel>. post... <laughs> na zdravi. Da. O, ba, još jednom da podsjetim, Džina je velika ljubiteljica mačaka, to se već zna. E, ja imam jednu tu, ali se ne vidi. Da, nemoj se, samo li Ona zapravo ima toviran mjau od da, svoje da. prošle mace. Tako je. Frekvenciju, dakle, njenog tona mjauka tu simpatični. A vi, ako trebate malu macu, onda fino do prave šape i udomite. Definitivno udomite, pogotovo ovo vrijeme koje dolazi u kojem ćemo se svi nekako na neki način osamiti, bilo bi dobro da se nešto poduzme, pa poduzmite nešto. Nemojte stati osamljeni, družite se s ljudima, pa makar preko kamere ako ne drugačije, e, nabavite mačke, pse, e, čitajte, pišite, vježbajte, slušajte glazbu i gledajte kilometre. Uf što sam pametna danas. E, stvarno i hvala vam za svaki follow, svaki subscribe i hvala vam što se družite i komentirate i sjajni ste na Instagramu. Hvala vam što mi se uopće da di za ikakve kakve storije jer sam bila uvjerena mi se neće dati ništa drugo osim snimati podcast. E, I hvala Maroti u dvi miliši. Kakvi ti... momci, jedan aplauz spontani za dečke u njihovu bubicu. Ćao, čao, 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 čao.